što se tiče same oporbe, sastala se i jedan od glavnih zaključaka je ostanak zapravo u temi energetike, s obzirom da nas to sve pogađa. I ova cijela antikorupcijska, odnosno korupcijska afera i na koji način ćemo se postavljati kao oporba i da ponudimo određena rješenja kako bismo pomogli našim građanima. Iskoristit ćemo sve institucionalne metode i instrumentari kako bismo što više ostali u toj temi i ne dozvolili da se sada manipulira sa ostalim temama, nego da baš razgovaramo i o energetici, i o cijenama, i o inflaciji, o novcima koji se kradu i muzu iz javnih poduzeća i da je to sve nešto što plaćaju naši građani. Mislim, to je sve jasno, ali s druge strane, dakle, sve što je nama u moći i sve što je u našim mogućnostima da stalno djelujemo. Evo, to su bile teme. Da su vladu učestvili do mjere, što je 21 milijardu, iako na prvu izgleda vrlo izdašno taj cijeli paket mjera, one su samo, zapravo kad se dobro izanaliziraju, za gašenje požara iz razloga što se suštinski ne rješavaju problemi i to na horizontalnoj razini. To vidimo da je to samo preljevanje, dakle, svih novaca koji su ljudi već platili iz svojih plaća, iz poreza, iz prireza, iz duga o kojem nitko ne govori, koji nominalno raste, ili da je sve prebačeno sada na HEP, a nitko ne govori o činjenici da je HEP najzaduženiji možda u povijesti i da je veliko pitanje na koji će se način isfinancirati, dakle, tih 12 milijardi kuna koje je prebačeno na sam HEP. Opet nisu riješeni problemi. Dakle, govori se o oporezivanju primjerice ekstra profita na energetske kompanije. Nije bilo rečeno o kojim kompanijama mi razgovaramo. Iz razloga što Europska unija govori da bi to trebali biti proizvođači energije, to znači da je to u Hrvatskoj isključivo pod broj 1 HEP i u manjoj mjeri bi to bila INA. To su kompanije koje već pune proračun sa dobiti i oporezivanje tih kompanija, dakle, nema smisla, a opet s druge strane te se kompanije pod navodnicima već i oporezuju iz razloga što se novac krade iz tih kompanija nemilice i nemilosredno i taj novac završava ili u proračunu vlade ili, dakle, na privatnim računima ljudi koji su povezani na vladajuću strukturu. Govorilo se primjerice o zamrzavanju cijena. Mi smatramo da je to podosta opasna mjera iz razloga što ona traje 3 mjeseca, a onda ćemo postaviti pitanje šta kasnije. Možemo se sjetiti krize ekonomske ne tako davno u Jugoslaviji kada je dolazilo do zamrzavanja cijena pa je došlo do nestašica hrane, a i neke zemlje u susjedstvu su zapravo zamrzavale cijene pa je došlo do nestašica iz razloga što se uvijek taj efekt prelije na same proizvođače, iz razloga što onda trgovci više ne nabavljaju dakle, te proizvode tipa žitarice, ulje, mlijeko i tako dalje, iz razloga što ih nabavljaju po tržišnim cijenama, a morali bi ih prodavati po kontroliranim cijenama, što znači da se model HEP-a preslikava na cijelo gospodarstvo, što je jako upitno. Nadalje, nastavlja se i dalje diskriminacija primjerice privatnog sektora, jer ako vi imate da će sada primjerice vrtići ili škole koje su u javnom sektoru plaćati 5 do 10 puta cijenu manje nego što su primjerice vrtići i škole koje se nalaze u privatnim rukama, dakle, opet imate nastavak diskriminacije, dakle, određenog poduzetničkog kruga koji će sigurno morati iznijeti, dakle, taj teret. Nadalje, morate si postaviti pitanje, vidio sam tamo u onoj prezentaciji da je 42 eura, dakle, cijena po megawatt satu struje ili plina koji će se prodavati kućanstvu. Vidite, zanimljiva stvar, 42 ili 59, ali vidite, s druge strane, INA je prodavala po 19. Zašto se onda cijena INA, dakle, od 19 eura, ne prodaje kućanstvima? Dakle, u tom trenutku je INA mogla to si priuštiti. Da vidimo razloga zbog čega se onda gotovo dvostruko puta veće cijene sada naplaćuju u kućanstvu. Ono što je to najveći problem je da se pola dohotka koji ljudi zapravo zarađuju nalazi, dakle, vlada uzima da bi financirala M korupciju, M, dakle, probleme koji se ne rješavaju. Vezano za ekstra profite, također bismo voljeli naglasiti da mi smo davali i određene rješenja, ona bi bila strukturna, a to je da se
da se recimo smanje doprinosi zdravstveni i mirovinski i da se konačno krene u reformu javne uprave gdje bi 50 do 60 tisuća ljudi koji su stvarno višak po svim izvještajima trebalo prebaciti u privatni sektor koji trebaju, dakle, ljudi i zaposlenici. I to su neke od rješenja koje vidimo da će doći na naplatu krajem godine, pogotovo kada isteknu mjere u Njemačkoj, koje su također postavljene za ovaj kvartal, kada ulazimo u eurozonu i kada energetska kriza će se preliti na cijelu eurozonu, uključujući i Hrvatsku. Niste razumio baš ovo sa ekstra profitima i doprinosima. Kako biste vi riješili pitanje ekstra profita? Dakle, ne bismo oporezivali dakle, ove sve kompanije, nema smisla oporezovati INU i HEP. Dakle, koje su to kompanije koje će oni oporezivati? Dakle, nema ih. Jedina energetska kompanija koja, PPD koji preuzima Fortenovu. Da li nema proizvodnje? Dakle, mi trebamo uzeti u obzir dakle, da PPD uvozi plin koji je, i dolazi, pretpostavljam, iz Rusije i na kraju taj plin ni ne ulazi u Hrvatsku, nego on odlazi automatski na međunarodno tržište, pretpostavljam u Nizozemsku gdje je najveća. Znači, to nisu proizvodne kompanije, PPD kao takav tu ne bi bio vrlo vjerojatno. Kojim? Evo, ja vas pitam, koja je ne to? Ne samo energetskim, nego drugim kompanijama, treba li to i Mi ne bismo oporezovali, dakle, nego vam kažem dakle, da to nema smisla kao takoga iz razloga što nećete postići nikakav efekt kao takav, nego bi trebalo smanjiti konačno javnu upravu. Dakle, to je ogroman problem i to nije samo sad u ovoj krizi, nego stalno je prisutan. Da bi tih pedeta... Dakle, trebali kompanijama koje stvaraju ekstra profite taj profit osobiti taj na ne? A koji kompanija? Vi morate po direktivama Europske unije vidjeti koje su to kompanije. Dakle, po ovome kako je ako to vlada... Ako ima, treba li im ostaviti ekstra profit? Dakle, mi ne bi išli dodatno opterećivati kompanije sa porezima, nego da se ide konačno u reformu sa zdravstvenim mirovinskim sustavom. Kada bismo mi išli u tom smjeru, vi biste dodatno otvorili prostor za smanjenje troškova javne uprave koje će sigurno doći na naplatu, jer vam ekspanzivna fiskalna politika koja ide u smjeru potrošnje, dakle subvencije i tako dalje, nije rješenje za samu inflaciju. Dakle, u tom trenutku dakle, treba razmišljati da bi ljude iz javnog sektora koji ima previše prebacili dakle, u privatni sektor i na taj način pomogli dakle, zaposlenicima da rade i da ostvaruju i da na takav način reformiramo i smanjimo zdravstvene i mirovinske doprinose. Vi kad pogledate financijske izvještaje dakle, svih kompanija u Republici Hrvatskoj, vama je negdje dobit sumira na nekih 21 milijardu. Doprinose su 200 milijardi. I na taj način bismo onda mogli pomoći M poslovnoj zajednici, M javnoj upravi koji će sigurno u jednom trenutku trebati prestati ova državna potrošnja, M dakle dodatne pritiske na proračun, jer ovo će sve trebati od nekud financirati. Gdje su ti dugovi koji rastu? Niko ne govori o tome, jer se samo gleda usporedno dug sa BDP-om koji isto raste, jel? Ali ćemo dug koji ćemo se morati zaduživati na međunarodnom tržištu plaćati po puno većim kamatnim stopama iz razloga što investitori napuštaju Europu jer se kamate ne diže se u Sjedinjenim Američkim Državama i dakle, da bi ih privukli morat ćemo dakle, plaćati puno veću kamatnu stopu. Sve će to trebati plaćati, dakle sve ove troškove će trebati plaćati. Naš način je da se konačno krene u reformu i smanjenje državne potrošnje. Dobro,